I onda? Pobježao. Kako ste se spasili? Ispod kreveta i tu je šef pobjegao kroz prozor. Ana je samo vikala da bježite djeca. I kroz prozor i kod Antonija smo u knjižaru. A recite, kako se vi osjećate? Jeste ozlijeđeni? Okej. Okay. Samo želim svoje djeci kući. Jeste li ranjeni? Ne, ništa. Je li znate, mislim, kako ste vidjeli ljude koji su stradali? Nisam niste vidjeli? Ne, nikom ništa. Ali vidim, dali ste neke informacije ljudima koji čekaju one? Što znam, to se može pomoći. Puno ljudi je tamo ostalo još. Evo, 3 kala.